Dobro vam večer, gledate vijesti Osječke televizije. Nakon što je u studenom prošle godine Vlada Republike Hrvatske donijela odluku, danas je i službeno potpisan ugovor kojim država Osječkom sveučilištu Josipa Jurija Strossmayera daruje približno 8 hektara površine na Tenjskoj cesti, na kojoj će biti izgrađen znanstveno-tehnološki park nazvan Tehnopolis. Vrijednost zemljišta na kojem je i 16.500 četvornih metara razrušenih objekata bivšeg poljoprivrednog i prehrambeno-tehnološkog fakulteta približno je 50 milijuna kuna. Potpisivanju ugovora prisustvovali su potpredsjednik Sabora Vladimir Šeks, potpredsjednik Vlade Slobodan Uzelac te ministar znanosti, obrazovanja i športa Radovan Fuchs. Ukupna vrijednost projekta Tehnopolisa veća je od 100 milijuna eura, a otprije je već nominirani za financiranje iz predpristupnih i strukturnih fondova Europske unije. Nacrt plana razvoja toplinskog sustava za ovu godinu, vrijedan gotovo 6 milijuna kuna, usvojen je na današnjem kolegiju gradske uprave. Odlučeno je i kako će gradskim četvrtima i mjesnim odborima, kojima po zakonu treba pripasti najmanje 3% ukupnog proračuna, grad tijekom godine proslijediti nešto više sredstava, približno 9,2 milijuna kuna. Grad Osijek uskoro će raspisati natječaj o zakupu športskog objekta NK Lio, za kojega se nada kako će biti interesa, budući da će novi zakupac prostor zakupiti po povoljnim uvjetima, ali s obvezom ulaganja u infrastrukturu i poboljšanje uvjeta za bavljenje sportom na tom prostoru. Pred gradom je i podizanje novog kredita u visini 10 milijuna kuna za obnovu dotrajalih osnovnih škola. U okviru obilježavanja tjedna borbe protiv raka vrata maternice upriličeno je predavanje vrsnih stručnjaka o dvije najčešće zloćudne bolesti žena, raku dojke i raku vrata maternice. Tijekom predavanja, kojega su organizirali Klub Mame i Gradska liga protiv raka, još jednom naglašena važnost redovitih pregleda, jer otkrivanje raka u ranoj fazi najčešće za rezultat ima izlječenje. S tim je ciljem preko Ministarstva zdravstva pokrenut nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke, a najavljeno je kako će uskoro zaživjeti nacionalni program ranog otkrivanja raka vrata maternice, kojim će ženama biti omogućen besplatan pregled kod ginekologa i papa test. Sedam ugovora o zakupu zemljišta na javnim površinama u naseljima Sjenjak, Donji i Gornji grad potpisano je u gradskoj upravi. Proteklih godina čulo se na 14 lokacija od zakupa na godišnjoj razini ostvaren je prihod od 21 tisuću kuna, dok će novi ugovori donositi 100 tisuća. Nakon što se zemljišta legaliziraju i opreme za tu namjenu, najavljeno je raspisivanje novih natječaja. Osječka škola za tekstil, dizajn i primijenjene umjetnosti tradicionalno je domaćin Lidrana, općinske smotre literarnog, dramsko-scenskog i novinarskog stvaralaštva učenika srednjih škola. U Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića danas je održano natjecanje u dramskom stvaralaštvu, čija je posebnost iznenađujući slab odaziv sudionika i nominiranih radova. Inače, glavni moto Lidrana je poruka kako ćemo svi živjeti u sretnijem društvu ako shvatimo važnost načela na kojima počiva ova manifestacija, a to su modernost, pluralizam i otvorenost prema svim postignućima. Sutra nas ponovno očekuje umjereno do pretežno oblačno, ujutro mjestimice i maglovito vrijeme. Biće i vrlo slabog snijega. Puhaće slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura kretaće se između -5 i 0, a najviša dnevno uglavnom od -2 do 3 Celzijeva stupnja.